U sklopu programa Dana otvorenih vrata održane su edukativne posjete učenika osnovnih škola iz Mostara, te svih zainteresirani za rad i djelovanje Instituta za intelektualno vlasništvo. Svjetska organizacija za intelektualno vlasništvo kao temu današnjeg programa obilježavanja odabrala je ulogu žena u inovacijama. Mi smo danas najavili Dan otvorenih vrata, gdje očekujemo posjete, dakle, svih onih koji su zainteresirani da dobiju informaciju o tome šta je to intelektualno vlasništvo, kako se ono može zaštititi, koja je njegova uloga. Imamo najavljenu posjet učenika jedne osnovne škole ovdje iz Mostara, a također naši odjeli, odnosno naše ispostave u Banja Luci i Sarajevu su također otvoreni. Imamo već najavu da postoji zainteresiranost za upoznavanje sa radom instituta. Tako da, evo, na taj način se uključujemo u taj, kako rekao, svjetski program i projekat obilježavanja Dana intelektualnog vlasništva. Svake godine se izabere jedna posebna tema koja se na neki način, kojoj se da naglasak. Ove godine je to tema, dakle, uloga žene u inovacijama, u intelektualnom vlasništvu, i jedna lijepa prigoda da se prisjetimo, ne znam, od Marije Curie, velike znanstvenice i dobitnice Nobelove nagrade, do svih onih drugih koji su kroz oblasti, ne znam, nija istraživanja u medicini, biotehnologiji, pa do spisateljica, umjetnica i tako dalje, dale svoj doprinos, da kažem, svjetskoj baštini, a da ipak to ima određene veze sa temom intelektualno vlasništvo. Intelektualno vlasništvo predstavlja svaki rezultat ljudskog rada i djelovanja koji nosi uloženu kreativnost i jedinstvenost, te posjeduje znanstveni ili tehnološki napredak. Stoga je toliko vrijedno i dragocjeno da ih civilizirana društva štite pravnim sustavima. I svaka država na svom području i svom prostoru definira način zaštite intelektualnog vlasništva. Dakle, rekao se, jedno je patent, to može biti industrijski dizajn, dakle, vanjski oblik određenog predmeta, to može biti autorsko pravo, dakle, bilo da se radi o književnom dijelu, glazbenom dijelu, skulpturi, slici. Također imamo mogućnost da to bude i geografska oznaka ili geografsko porijeklo. Institut za intelektualno vlasništvo suradnjom sa visokoškolskim ustanovama i brojnim seminarima pokazuje svoje aktivno djelovanje, te sukladno sa državnim zakonima posjeduje mogućnost državne i međunarodne zaštite, jer je Bosna i Hercegovina punopravna članica Svjetske zajednice za intelektualno vlasništvo i Europske patentne organizacije.